Evo, prva komentirali se sad oko prireza, da će to utjecati na porast cijena usluga, stabilnost mirovinskog sustava i da će zapravo doći pitanje izmjena doprinosa za mirovinsko. Gledajte, ljudi komentiraju, još nismo ni predstavili ukupni paket. Paket ćemo predstaviti sutra, on je isto danas popodne na sjednici koalicije. Ja moram priznati da sam već malo iznenađen. Dakle, ta niska razina političke kulture koju dobivamo od nekih čelnika oporbe je zabrinjavajuća. Dakle, od potpunog neznanja, potpuno neznanje. Neki govore o sniženim stopama PDV-a da će to spasiti građane. Neće. Građane će, zato što mi nemamo kontrolu cijena na kraju. Građane će spasiti to i poboljšat će njihovu situaciju ako dobiju veće plaće. A naš prijedlog ide za to da ljudi imaju veće plaće. Bilo time što će država kompenzirati uplate umjesto njih u mirovinski doprinos i time će sigurno im ostati iz bruto jedan neto više sredstava na računu. Svi će imati veću plaću, ovaj koji upadaju u taj okvir. Povećavanjem osobnog odbitka, jedan drugi krug ljudi će dobiti veće plaće. A što se tiče poreza na dohodak i prireza, ne znam da li ste nas slušali u govoru. Od naše reforme zakona o financiranju lokalne i područne samouprave, koja je donesena 2017. na 18. Ličko-senjska županija danas u odnosu na 2017. ima 100% prihoda više od poreza na dohodak i drugih prihoda. Znate što znači 100% više? To znači da župan Petri danas može svega što misli ostvariti napraviti duplo u odnosu na ono što je mogao njegov prethodnik prije 6 godina. Dakle, te teze o tome da središnja država nešto nekome uzima, a cijelo naše postignuće fiskalne decentralizacije, funkcionalne decentralizacije toliko snažno. Pitajte bilo kojeg župana, bilo kojeg gradonačelnika, bilo kojeg načelnika, da li je njima u pogledu financijskih prihoda u mandatima moje dvije vlade bilo bolje ili gore prije. Evo, ja bih volio da neko od aktera, bilo koje, tu su vam i kolege iz oporbe ili kolege koji su dio parlamentarne većine, neka kažu, pokažu broj. To ćemo sve sutra prezentirati, tako da ne treba reagirati na prvu, a posebno ne treba reagirati na netočne spinove koje imaju za cilj samo politikanstvo. Dakle, mi idemo u susret izborima koji su plus minus godinu dana od nas. Ja njih razumijem, njima nije lako. Ako se bore protiv parlamentarne većine, koja u krizi s državnim intervencionizmom očuvala radna mjesta, spasila egzistencije hrvatskih obitelji, koja nije dozvolila niti val stečajeva, niti val otpuštanja, koja je stvorila sve preduvjete da se inflacija spušta, koja je pritom ostvarila strateške cilje. Dakle, strateški cilj je bio ući u euro, strateški cilj bio ući u Schengen, strateški cilj bio izgraditi Pelješki most, strateški cilj bio je dovršiti koridor 5C, strateški cilj je bio kupiti Rafale, strateški cilj je bio osigurati dvije poluge vrijedne 25 milijardi eura za ovo desetljeće hrvatskog razvoja iz europskih sredstava, onda njima nije lako napadati vladu sa takvim rezultatima. Nije im lako. I onda moraju izmišljati da se nekome nešto uzima. Obrnuto, građani imaju šansu da im porez na dohodak, ako ukinemo prirez, ako to odluče čelnici i predstavnička tijela lokalne samouprave, budu manji. Zašto? Jer vidimo koliki je ukupni volumen prihoda. Vidjet ćete sutra u milijunima eura koliko rastu prihodi u posljednje vrijeme. To znači da se racionalnim upravljanjem i gospodarenjem, kao što smo mi racionalno upravljali javnim financijama na središnjoj razini, može dati doprinos delegirajući im autonomiju da i oni smanje porez. Dakle, dajemo im u ruke alat da i oni kažu svojim građanima u krajevima gdje imaju povjerenje i mi smo pridonjeli da imate veću plaću. A ne grintat prema središnjoj vlasti koja eto ukida prirez. Pa što onda? Ima dovoljno mehanizama koje dajemo na ovaj način da ako im trebaju veći prihodi da ih ostvare, a ako procijene da imaju dovoljno, da mogu to svojim odlukama dati višu plaću građanima koji žive na njihovom području. To vam je to.